danas obilježavamo Međunarodni dan sjećanja na žrtve holokausta. Svima nama ovdje okupljenima cilj jeste i treba biti prioritet da očuvamo sjećanje, da se sjetimo svih stradalih, da ne dozvolimo da nas ove teme dijele u društvu. I kako je rekla jedna od onih koja je preživjela holokaust, rekla je: došla sam ovdje danas da vas zamolim da budete svjedoci, jer nas koji jesmo to proživjeli, još kratko vrijeme smo tu i onda nas neće biti. Moramo voditi računa o našim mladima koji kroz svoje obrazovanje trebaju stjecati određena iskustva i znati što se dogodilo. Zato je Vlada Republike Hrvatske uoči presjedanja IHRO-om u ovoj godini 2023. usvojila tri radne definicije i nadamo se da će državna tijela u svom radu koristiti radne definicije i da ćemo napokon sjesti za isti stol i pričati o onom svemu što nas trenutno dijeli. A mi smo demokratsko društvo i tako ćemo se ponašati.